smo inače Institut za STEM edukaciju i after school programe iz Zagreba i cilj cijelog projekta je zapravo da dovedemo STEM u sve dijelove Hrvatske. Tu su dvije vrste događanja. Jedni se odvijaju unutar odgojno-obrazovnih ustanova, znači vrtići i škole, i ovako javna događanja poput što smo ovdje danas, STEM štandovi, izložbe ili natjecanja gdje zapravo mogu sudjelovati sva djeca iz zajednice koja se odazovu. Kao što vidite iza nas, djeca su isprobala različite edukativne robote. Cilj je zapravo da se oni s njima upoznaju, da malo i sami pridonose nekim svojim idejama, da nauče osnove programiranja i nadamo se da onda to ponesu nekako sa sobom i da iz ovog svega dobe neku želju možda i dalje u budućnosti se, ne znam, ili postati robot će studirati nešto u tom smjeru ili ako ništa zavoliti malo matematiku i informatiku u školi. Sviđa mi se ovdje i može se puno naučiti o robotici i svemu, STEM radionicama. Meni je ovdje jako lijepo zato što puno ima nekih aktivnosti i još bi tu došla da radim i da još više naučim. Jer ovdje je jako zabavno, ovdje u Lauri centar. I drago mi je što smo sa mojim prijateljima jer ćemo se svi zabavljati i to mi je drago jer lijepo je da se svi lijepo zabavimo. Želim da se nastavi ovaj projekt, STEM projekt, radionice i da što više djece i ljudi dolazi na te radionice, da se malo više nauči, a ne da smo svi na ekranima. Pa mi smo prezadovoljni odazivom na ovu aktivnost i zaista s veseljem smo ugostili STEM štand danas u Petrinji, u našem centru, jer smatramo da su ovakve aktivnosti zaista jako i poučne i važne, ali i potrebne djeci, jer kroz njih razvijaju kreativnost, ali znatiželju i u njima se budi ta strast prema znanosti, ali onoj vrsti znanosti koja je zapravo danas postala svakodnevica, a bit će i njihova budućnost.